Evo, dragi učenici, dobar dan. Na posljednje 3 lekcije u temi Osmansko carstvo i Europa. Ovaj video će biti podijeljen na 2 dijela. U prvom dijelu imat ćete doba najveće osmanske opasnosti i onda ćete na kraju videa opasnosti, greško ovdje, i onda ćete dobiti jedan zadatak koji bit će bonus zadatak ili kao za nekakvu aktivnost za dodatni plusić. No u ovom dvodijelnom videu, u prvom dijelu bit će zapravo doba najveće osmanske opasnosti, samo ta lekcija. Znači idemo se prisjetiti bitke na Mohačkom polju i njezine posljedice, dakle smrt Ludovika II. Jagelavića na Mohačkom polju 1526. godine, te Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo ostaje bez svog kralja. Situacija nakon bitke na Mohačkom polju, kao što vidite, dakle ona se odigrala 1526. godine, 1527. Ako vidite na ovom tu dijelu, Lika će se biti osvojena samo godinu dana nakon bitke na Mohačkom polju, tako da je isto dobar dio Hrvatske bit će osvojen, kao što je ovdje i označeno. Idemo se prisjetiti, dakle, ovog tu simbolike, opet ove zlatne jabuke. Dakle, Osmanlijama je ta zlatna jabuka zapravo predstavljala središte kršćanskog svijeta. U početku je to bio Konstantinopol, međutim kako je Konstantinopol, odnosno Carigrad, bio osvojen, kasnije je, odnosno pogotovo sultanu Sulejmanu Veličanstvenom, ta je zlatna jabuka zapravo predstavljala Beč. I njegova ideja, njegov naum je bio osvojiti Beč. Međutim, idemo vidjeti kako izgleda politička karta, dakle, Europe na prilazu 16. i 17. stoljeća, odnosno u 16. stoljeću. Nisu Osmanlije bili jedini neprijatelj Habsburgovaca, dakle, Osmansko carstvo ovdje prikazano sivom bojom, bila je to i Francuska. Francuska je prirodni neprijatelj koji se nalazi zapadno od Habsburške monarhije i od Svetog rimskog carstva, kojem isto vladaju Habsburgovci, bila je njihov prirodni neprijatelj. I isto tako i, naravno, radi se o Veneciji koja je borila se, dakle, s Habsburškom monarhijom za prevlast na Jadranu. Pa se neko pitanje koje se postavlja, može li Europu jediniti vanjski neprijatelj? Ajmo reći, Francuska, Venecija, Habsburška monarhija, sve su to, dakle, nekakve europske sile, europske vele sile. Ajmo reći da su Osmanli nekakav stranac, koji napada tu Europu. Pa se postavlja pitanje, može li Europu jediniti vanjski neprijatelj? Ako se išta ponavlja tijekom povijesti, to je to da zapravo svaki narod ujedinjuje, ili nekakve države koje su međusobno posvađane, njih ujedinjuje zajednički vanjski neprijatelj. I to zapravo u ovom našem slučaju Europu, dakle, tada nije ujedinio vanjski neprijatelj, su čak i Francuska i Mletačka republika su nagovarale Osmansko carstvo da napadnu Habsburšku monarhiju, da je oslabe. Evo, recimo, to vam isto kao i danas. Danas može koronavirus biti, recimo, nekakva vrsta zajedničkog neprijatelja. Međutim, Europska unija se pokazala kao jednim dijelom da zapravo nije htjela pomoći Italiji, koja je prva bila na udaru te epidemije, dakle, tog virusa kojem praktički ništa nismo znali. I zapravo postavlja se pitanje, da, Europska unija funkcionira kada je sve u redu, međutim kada dođe kriza, zašto tog jedinstva nema? Dakle, kako je stanje nakon bitke na Mohačkom polju? Imamo opet građanski rat, dakle, Ivan Zapolju, hoće on biti hrvatsko-ugarski kralj koji ima potporu ugarskog plemstva i slavonskog plemstva, te Ferdinand Habsburški koji ima potporu hrvatskog plemstva. Čak je isklopljen dogovor, dakle, sultan Sulejman Veličanstveni je nakon bitke na Mohačkom polju čak i osvojio i Budim. Budim, dakle, to je središte ugarske države, je sam Ivan Zapolja, on je čak sklopio savezništvo s Osmanlijama. Iako bi Osmanlije kao trebalo biti zajednički neprijatelj Hrvatsko-ugarskom kraljevstvu, evo vidimo da je čak Ivan Zapolja, koji je bio protivnik Ferdinanda Habsburškog, sklopio savezništvo sa Sulejmanom. Sulejman je osvojio Budim i onda je krunu Svetog Stjepana dao ju je Ivanu Zapolju kao nekakav oblik da potvrdi to svoje savezništvo. 1532. godina, bitka kod Kisera, znači 1529. je čak bila jedna prva opsada Beča, koji su stanovnici Beča nekako onako junačkim otporom uspjeli skršiti.
1532. Međutim, evo 5 godina nakon toga Sulejman je naumio opet napasti Beč, jel? I neka mala utvrda, jel? Kod Kisega, evo Kiseg se otprilike ovdje nalazi, dakle južno od Beča, vidite ovdje na karti vi, jel? Vojsku Nikola Jurišić je zapravo zaustavio vojsku koja je brojala po 80 do 100 tisuća Osmanlija sa samo 700 vojnika koji su bili u utvrdi. Dakle, na kraju su Osmanlije morali povući, izgubili su tu udarni moment koji su trebali imati i morali su se povući. Evo, on je čak i danas, Nikola Jurišić je zapravo, možemo reći, hrvatski i mađarski velikan u jednu ruku, vojskovođa, poznati. Ovdje su kipovi, jel, u Kisegu, dakle u Mađarskoj i Nezrijevci, jel. Međutim, znate kako se sve kroz vrijeme se sve mijenja, jel. Danas je Jurišićeva ulica, dakle ulica koja se nastavlja na trg Bana Jelačića, jel. Možda vama najpoznatije po McDonald'su, jel. Eto, vidite kako se sve mijenja kroz vrijeme, jel. Posljedice bitke, dakle, Osmanlije odustaju od opsade Beča i vraćaju se u Osmansko carstvo, dakle, izgubili su taj udarni moment, polako se približavala jesen, zima, dakle, kiše, jel, i teško je zapravo takvu veliku vojsku prehranjivati i brinuti se za logističku potporu. I sad evo pitanje, kad bi recimo vama dao koja je to najjužnija utvrda, odnosno naselje u Hrvatskom kraljevstvu, jel? Vjerojatno bi većina vas odgovorila Bag, međutim ako pogledate pažljivo imate u zaleđu Splita rozom bojom označenu jednu utvrdu, a njeno ime je Klis, jel? Dakle, ovdje se nalazi, jel? Zapravo Sulejman je sa svojom vojskom, on je paralelno napao u dva pravca. Jedan je išao u Dalmaciju kako bi osvojio Klis, jel? A drugi je zapravo osvajanjem Požege i zapravo napadom u Slavoniju. Evo, pogledat ćemo zapravo na ovom videu zašto je zapravo Klis toliko dugo zapravo i mogao izdržati te napade Osmanlija i kako je mogao zapravo ostati jedini hrvatski teritorij unutar Osmanskog carstva. Naravno, ako vidite na kakvom položaju je Klis, dakle vidite na ovoj stijeni, jako ga je zapravo jednostavno ga je braniti, jel? Kao što vidite iz ovog prikaza iz ovog drona, jel? I naravno zato su Osmanliji se dosta dugo mučili kako bi osvojili ovu tvrđavu. Naravno u početku nisu čak niti htjeli osvojiti, vjerojatno to je jedna utvrda pa što onda, međutim stvar je o tome kakav je to bio tip vojske koji se nalazio u tvrdi, jel? A to su bili uskoci, jel? Dakle, zašto oni dobiju uopće naziv uskoci? Oni su zapravo već kada sredinom 15. stoljeća, dakle 1463. Osmanlije osvajaju Bosnu, oni su iz područja Bosne i Hercegovine zapravo, jel, uskočili, jel, ni manje ni više nego u Hrvatsko kraljevstvo, jel, i odlučili braniti, odnosno boriti se protiv Osmanlija na jedan drugačiji način. Ne tipično viteški, kao što ovdje prikazujem, dakle nekakvu oklopu, na otvorenom polju boriti se protiv vojske i tu zapravo odrediti tijek povijesti, jel, nego ako i usporedimo sam njihov prikaz, vidimo da uskoci nemaju takav oklop, dakle oni ratuju ono što se inače naziva gerilskim načinom ratovanja, dakle napadaju iz zasjeda, iz nekakvih šuma, u nekakvim klancima, u manjem broju, dakle brzo obave to što trebaju, jel, napadnu neki manji odred i ili popljačkaju recimo ili spale neko selo ili nešto popljačkaju blago i tako dalje i odmah bježe dalje u šume, brda i tako dalje. Dakle, vidimo da dolazi tu do promjene načina ratovanja. Uskoci recimo nisu bili zadovoljni. Hrvatsko kraljevstvo se još borilo više na ovaj način kako je prikazano lijevo, jel? Međutim i hrvatska vojska, dakle, ona regularna će se prilagoditi s vremenom. Evo, naravno, što to opet dozvoljava, ako pogledamo ovako jednu reljefnu kartu, vidimo da je prostor Dalmatinske Zagore, dakle tu gdje su uskoci zapravo bili njihovo djelovanje je bilo najznačajnije. Vidimo da je to brdovit teren, planinski teren, dakle tu nema nekakvih velikih nizina, kao recimo ovdje na sjeveru, jel? Pogledajte recimo prostor tu Srbije, Mađarske, Slavonije. Ovdje je brdovit teren, gorovit, šumovit i tu se zapravo može ratovati zasjed, da pače tu i Požeg. Posljedice, nakon što je Klis pao, uskoci su prebačeni u Senj i ovdje će zapravo oni pljačkat će im letačke brodove ili osmanske i zapravo predstavljat će trnu oku svojim neprijateljima. Dolazimo na bitku kod Sigeta, to je posljednji Sulejmanov pohod, 1566. godina.
Evo, omjer snaga 2000 branitelja koliko je bilo u Sigetu, Osmanlija je bilo 60 do 100 tisuća vojnika. Naravno, smatra se da je bilo 60 tisuća baš vojnika, profesionalnih, ovih ostalih su bili pomoćne snage, jel, na primjer, ljudi koji su krčili šume kako bi se izrađivale opsadne sprave, ljudi koji su isušivali ovaj potok i ovaj kanale koji se tu nalazi, jel? Zatim ljudi koji su izgrađivali nasipe, jel? Kako bi mogli, artiljerija mogla bombardirati zidine i tako dalje. Pogledat ćemo sad jednu animaciju koju prikazuje posljednji juriš Nikole Šubića Zrinskog. Zrinski je mogao birati, izvjesiti bijelu zastavu i predati se osvetoljubim Turcima ili umrijeti zajedno s tvrđavom. Sigetski branitelji stekli su besmrtnu slavu svojim junačkim otporom, a njihov vođa i zapovjednik Nikola Šubić Zrinski potvrdio je status legendarnog borca protiv Turaka, kojega i danas kao nacionalnog heroja slave i Hrvati i Mađari. Neka im je vječna hvala i slava. Osmanlije su pohodu uspješno osvojili teritorije i činilo se kako će konačno progutati Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo. Sulejmanova smrt zasigurno je utjecala na prestanak daljnjih osvajanja. 2 godine nakon bitke za Siget, Osmanlije su potpisale dugotrajni mirovni sporazum s Habsburškim kraljem. Doba klasičnog ratovanja je završilo i zavladalo je primirje. Evo, ovdje recimo jedan, to je inače Mađari su napravili jednu ovakvu animaciju, cijelu im od pola sata, prikaz te bitke, a bit će u opisu dolje poveznica, onog kog zanima može pogledati, jel? Pa vidjeti kako je sam tijek bitke bio, pripreme za bitku i tako dalje. Zanimljivo je pogledati zapravo koliko godina, dakle ne pričamo
često zapravo dobi tih koliko godine imaju te pojedine povijesne ličnosti, jel? Kada govorim o nekim povijesnim događajima, najčešće govorim o uzroci, posljedice, godine i tako dalje, jel? Evo recimo, Nikola Šubić Zrinski imao 58 godina, jel? Vrijeme bitke za Siget, a Sulejman Veličanstveni imao, odnosno trebao je u studenom 1566. napuniti 72 godine, međutim on je umro, jel? On je umro za vrijeme opsade i čak su naravno Osmanlije, odnosno oni koji su znali za njegovu smrt, nisu htjeli reći vojsci da im je sultan umro, jer su se preplašili da bi se vojska mogla razbježati. Dakle, toliko je taj sultan imao ugled u Osmanskom carstvu. Danas, evo, pored Sigeta imate ovako jedno spomen područje. Evo imate Zrinji Mikloš, dakle lijevo prikazan, to je Nikola Šubić Zrinski, ili desno imate sultana Sulejmana Veličanstvenog. Dakle, tu imate njihova dva kipa, jedan pored drugog. Nešto što je eto prije 300 godina bilo nemoguće praktično. Isto tako, ako želite više saznati o samoj osobi Nikola Šubić Zrinski i obitelji Zrinski, isto ću vam staviti poveznicu dolje za dokumentarnu emisiju Hrvatski velikani, o Nikoli Šubiću Zrinskom. Dakle, bitka kod Sigeta, to je u Mađarskoj, 1566. godine, posljedice bitke, dakle, smrt i Nikole Šubića Zrinskog i Sulejmana Veličanstvenog i onaj pojam, ako sjećate iz 5. razreda, Pirova pobjeda. Dakle, Osmanlije jesu na kraju osvojile Siget, međutim, eto, nisu uspjeli, dakle, doći do Beča, sam sultan Sulejman je umro. Možda čak ne bi ni Sulejman niti došao do Beča, čak ni da nije zaustavljen kod Sigeta, s obzirom da je bio bolestan, teško je bio bolestan. Međutim, eto, neću sad tu pričati što je bilo kad bi bilo, ali ipak Habsburška monarhija je dobila na vremenu, eto, zahvaljujući braniteljima kod Sigeta. I kad dolazi do zaustavljanja osmanskih osvajanja, to dolazi za vrijeme bitke kod Siska 1593. godine. I nakon te bitke, zapravo 1593. do 1606. počinje jedan rat između Habsburške monarhije i Osmanskog carstva u kojem će početi oslobađanje hrvatskih krajeva od osmanske vlasti. Omjer snaga u Sisačkoj utvrdi, bilo je 300 vojnika, a na čelu su im bili svećenici, odnosno kanonici, Blaž Đurak i Matija Fintić. Pojačanju se pridružilo, dakle, banske snage i vojno-krajiške snage, njih, dakle, oko 5000. Osmanlija je bila 15 do 25 tisuća, naravno ovisi čije dokumente čitate, pogađate da su naravno Osmanlije rekli da je njih bilo 15.000, a da je u kršćanskim izvorima piše da je barem bilo 25.000 Osmanlija. Naravno, jedni drugi su htjeli zapravo nakon bitke malo namjestiti da je broj vojnika bio, naravno Osmanlije su htjeli staviti u povijesti da je broj vojnika bio manji, zato su izgubili, dok su kršćanske snage htjeli reći da je broj vojnika bio puno veći i da se ta bitka prikaže i herojskijom nego što je ona bila. Za vrijeme tog napada počinja tih 5000 vojnika, oko 7 do 8000 Turaka se zapravo utopilo u rijeci Kupi, koja vam je ovdje prikazana, tako da je očito to, taj juriš tih 5000 vojnika koji su došli kao pojačanje bio strahovit. Značenje bitke, dakle, spriječen je upad na Sloveniju, i ostatak Hrvatske, poglavito recimo Zagreba. I Žitvanski mir, dakle, to je jedno mjesto u Slovačkoj, mir koji je više značajniji za Ugarsku nego za nas. No, kako će on utjecati na daljnje događanja, to je Habsburški vladar, je prvi mir koji je potpisan, da je Habsburški vladar bio ravnopravan osmanskom sultanu, ne da je osmanski sultan bio neko bio u boljoj poziciji od Habsburškog vladara, i Habsburška monarhija postupno kreće u oslobađanje osvojenog prostora. Evo, kakav je zaključak hrvatske povijesti 16. stoljeća, odnosno bitke? Evo, pogledajmo sad u ovom tabličnom jednom pregledu, dakle, evo, s lijeva na desno su vam prikazane ove utvrde, dakle, Kiseg, Siget i Sisak. I kad vidimo, dakle, hrvatsko-ugarske snage bile su u značajno manjem broju od osmanskih, međutim, u svim tim bitkama su oni, pa možemo zapravo reći, izašli kao pobjednici. Iako je Siget pao, i Nikola Šubić Zrinski umro, opet dobili su na vremenu i sultan Sulejman nije mogao napraviti opsadu Beča. U Sisku su čak i osmanske snage izgubili. Tako da vidimo da je doista neke od najzanimljivih bitaka u hrvatskoj povijesti se događaju u tom famoznom 16.
stoljeću. I evo ovaj zadatak za vas. Ovdje je na slici prikazan posljednji juriš Nikole Šubića Zrinskog, tijekom bitke za Siget, pa je vaš zadatak da pronađete glavnu razliku na način kako je taj juriš prikazan ovdje i kako je prikazan na onom videu koji vam se nalazi prije 3, 4, 5 minuta. Evo, toliko od prvog dijela, vidimo se u